U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, ožalošćena porodice, nad odrom Popadije Kotorske, Smiljke, pokojnoga Prote Momčila Krivokapić, sabrani u ovome tužnom i čudnom vremenu, i izgovorit ću nekoliko riječi podsjećajući na istine koje svi vi ovdje sabrani oko groba i pred ovom svetinjom dobro znate. Kolika je tajna ljudski život i koliko se i rađamo i rastemo i nešto radimo u životu tragajući za nekim smislom i za pitanjem kako bi najbolje bilo da čovjek proživi ovaj zemaljski život. A toliko je odgovor jasan i Bogu hvala da Gospod nije napravio ovaj život takvim da baš ništa ne znamo, nego u određenim momentima na pravim mjestima i u pravo vrijeme shvatamo da je Božja tvorevina, a i život je ovaj Božja tvorevina, satkan od jednostavnih istina i lako dostižnih zadataka. Jednostavna istina i lako dostižni zadatak je da u ovome životu živimo za druge ljude. Ako živimo za sebe i za samo sebi unaprijed zacrtane ciljeve, bit će mučno i nedostižno, bit će nam teško i potrošili smo život uzalud i bez veze. A ako živimo ovaj život sledujući onoj Hristovoj zapovijesti, da nosimo bremena jedni drugih i da ćemo tako ispuniti zakon Hristov iz poslanice Efesima, ili ona da u ovome životu ljubimo i bližnje svoje onako kao što ljubimo sami sebe, onda smo ispunili zakon Hristov i onaj zadatak zbog koga smo i došli na ovaj svijet. Imamo životopis naše pokojnice i imamo priče one pastve, onoga naroda kojima je pop Momo bio ikona Hristova i metar za moral i metar za duhovnost i metar za crkvu kojom je čitav ovaj narod mjerio šta je crkva i koliko nam je Bog blizu. Uz popa Moma uvijek je išla priča i o Popadiji Smiljki. I to nijesu neke priče iz one pričam ti priču, neke bajke, nego realne priče koje su činile i toga popa Moma pa i crkvu Hristovu pristupačnu. Nije crkva neka bajka, neka magla, nego pop ima ženu Popadiju, ima svoju porodicu, živi tu među nama, žive svoj život, imaju svoj porod, ta djeca idu u školu, ta djeca rastu, oni zrenu i staraju pored njih ljudi Božji, porodica Božja, muž i žena. Ova Popadija, dobro svi znaju i svaka priča o popu Momu ide u tom pravcu. Ona je bila njegova i desna i lijeva ruka i oba njegova krila i potpuno se stavila ova žena u službi ne samo svoga muža, nego onako kako je on crkvu, vrt Božji obrađivao, ona je bila njegov prvi i pravi vrtlar i sami Bog zna koliko je tu bilo savjeta kad ostanu njih dvoje nasamo, što bi trebalo i kako bi trebalo, pa smo mi sve to gledali što je rekao i kako je radio pop Momo. Ali tako je to Bog uradio i tako to i treba da bude. Što mudra žena, lijepo vaspitana žena iz porodice, iz svešteničke porodice Milin, iz porodice koja je dala intelektualce i profesore generacijama, nebrojenim generacijama sveštenika, ne samo studenata i đaka bogoslovije i bogoslovskog fakulteta, nego knjige njenoga oca, pokojničinog oca i predavanja protoreja Alaze Milina su obišle Srpsku pravoslavnu crkvu, cijelu našu pomjesnu crkvu, s kraja na kraj zemaljske kugle. Njegova propovjed se čula i ko je poznavao pokojnicu, a svi vi dobro znate njen lik, znate da ona nije bila samo tako neki slušalac svoga oca, nego je upila tu nauku tog vrijednog i dobrog i požrtvovanog i Bogom obdarenog pastira i samo se kao takva našla idealna supruga još jednom takvom
ratniku i propovjedniku i misionaru, ocu Momu Krivokapiću. To je Bog tako udesio da ga samo možemo sa ovoga mjesta i ovome času samo Boga hvaliti. Što je postojala takva žena, što je Bog dao, što je spojio sa ocem Momom i što ne bi bilo Moma bez Smiljke. Ni što dobro znate da nema dobroga i vrijednoga muža bez dobre žene. Ali ova nije bila od onih žena, to sam ja, vidite me, ja sam Popadija, moje ja i tako dalje, nego se njeno ja pretvorilo u popa Moma. I on je s oba krila mahao, imajući takvu mirnu, tihu, požrtvovanu ženu punu ljubavi pored sebe. A što da kažemo, braći i sestre, za ovaj trenutak, za ovu godinu, za ovaj čas, ovdje u Kotoru, Crnoj Gori, u čitavome svijetu. Ovo je kao neki rat, kao neki veliki svjetski rat, čiji je rep manuo i ovuda po Crnoj Gori, ali kao što to uvijek biva u velikim svjetskim zbivanjima i ovdje se kod nas pokreću uvijek nekako mešanja i neke muke, ali ove godine i Momo i Smiljka su vidjeli toržestvo crkve Božije. Dočekali da vide kraj svih onih priča kad je mladi pop i mlada Popadija u vremenu kad se crkva gasi, kad niko ne vjeruje da će od crkve više išta biti, kad se crkva pretvara u muzej, kad crkva ide u prašnjeve knjige, kad se ruše crkve. Od one na Lovćenu pa druge ruše, zatvaraju, pretvaraju štale, da vide i Momo i Smiljka kraj tome činu. Anticrkvenom, jednu veliku pobjedu crkve, a ta se pobjeda sada ugrađuje u pitaj Boga u kakav svijet nastaje poslije ove muke koja se navalila na cijelu vaseljenu. Ovo je kao jedan veliki rat, jedna velika bitka u kojoj svaki dan gubimo najbolje. I nemamo se kad ni okrenuti, nemamo ih kad ni sahraniti kako treba. Po cijelom onom poretku da se izjavi saučešće, da se primi telegram, da ti dođu ljudi i tako dalje. Nemaš se kad okrenut. Dok sahranjujemo Popadiju Smiljku, javljaju nam da patrijarh srpski opet jutros nije dobro. Dok sahranjujemo Popadiju Smiljku, brojimo 40 dana jer smo sahranili našega mitropolita Amfilohija. Sa svake strane čujemo neku vijest, ostajemo bez najboljih. Ali je Bog upravo tako uredio da ostajući bez najboljih, mi najtužniji i najranjeniji moramo biti najbolji. Jer nema nikoga više. Niko ne osta. Nego mi koji smo do juče bili djeca i njihovi čtečevi, đakoni, dodavači svijeća i ljudi koji na svaku komplikovaniju situaciju pitamo za savjet mitropolita, popa Moma, Popadiju Smiljku. Sad mi moramo biti najbolji. Bez ikakve filozofije, bez ikakve komplikovane priče. Mi smo Božji, Bog je ovo dao i što ćemo nego da budemo najbolji? Što ćemo nego da budemo pobjednici? Njegov konj, njegova sablja, u ruke pa dalje. Dokle Bog ne da i nas neko odmijeni. A i to će, evo vidite kakav je život, jedan tren, i to će ako Bog da biti blizu. Pjevamo danas sa ovoga mjesta, draga naša Popadija i dragi naš oče Momo, i naš mitropolite, i braćo i sestre, brojni i nebroji kojima broja nema, koji ovih dana idu jedno za drugim, pjevamo pjesmu ovu koju smo sad čuli u crkvi, sahranjujemo, ali ne kao oni bez nade, nego spuštamo u grob tijelo naših pokojnih, pjevajući radosnu pjesmu Bogu, pjesmu u vaskrsenju, pjesmu blagodarenja što smo bili najbogatiji ljudi na svijetu, živeći ovu bajku od života pop Momo, Popadija Smiljka, Kotorska crkva, hor jedinstvo, parohija, vjeronauka, bogoslovija, djeca na sve strane, hvala Bogu, svi živi, zdravi, svi napredni. Prava anđelska pjesma puna blagodarenja, a to su nas naši stari naučili. To je najljepša ljudska riječ, blagodariti Bogu. Neka je Popadiji vječan pomen i spokoj na ovome svetome mjestu, a nama da Bog da snage da živimo kao njihovi nasljednici i sljedbenici njihovoga djela. Amin.